Mi smo kompanija s Halobija i ove godine smo uzeli maske retrospektive, to je maske, tri maske od prijašnjih godina, da bi se riješili ovi problemi iz COVID, da bi prikazali kao da se maškara svejedno mogu održati ako je prošla katastrofa, kako se tako može reći. Može, super. Ko će sa mnom pričati? Mi smo osnovna škola Kantrida Meduze. O, wow, Meduze, predivne su vam maske. Što ti sami radili? Dobili smo kišobrane i odjeću, ali smo trakice sami radili. Odlično, predivno je. Je vam bilo lijepo danas? Ja. Cool, ajde uživaj. Bye. Lako. Ukupno nas ima 120. Evo, veseli smo, sretni smo klinci od 1. do 4. razreda. Pozdrav svima i čuvajte ovo ljeto svoje guze, jer stižu s Kantrida Meduze. Pa predivno, evo stvarno predivno, jedva sam čekao ovaj prvi dječji karneval, sudjelovao sam inače u dječjem karnevalu, ali kao meštar prvi put, stvarno ta naša dječica, te šarene boje, ti osmjesi koji oni pružaju, stvarno je neprocjenjivo. Kako je vama bilo? Pa meni je bilo prekrasno, evo meni je ovo dječja druga povorka, prva ljetna i nisam ni sumnjala, tako je bilo savršeno, dječji smijeh, veselje, preplavili su ponovo korzo. Hvala vam puno. Hvala. I ugodan dan. Ćao, također. Bye, bye.